da u mojoj lokalnoj zajednici nedostaje puno nekog kulturnog sadržaja, tipa muzeja, jer u Novom Zagrebu postoji recimo samo muzej suvremene umjetnosti, što je premalo za taj cijeli dio preko Save. I osim toga također nekih možda klubova, jer na toj strani isto nema baš nekog takvog sadržaja. Također neke radionice možda u kojima bi se više potaknulo druženje mladih općenito, upoznavanje mladih. I to je to, te neke kulturne stvari najviše. Priča se stalno kako se žele uključiti mladi, kako bi trebali mladi se uključiti u razne procese, ali mislim da ne postoji trenutno nikakva udruga, nikakav poziv od strane države ili grada mladima kako bi kroz neke radionice se uključili u participaciju što u politiku, što u njihovu društvenu zajednicu u smislu socijalizacije mladih. Svjesna sam kako je ovo doba pandemije zaslužno možda za takvu situaciju, pošto su restrikcije za druženje u zatvorenim prostorijama i to, ali mislim da i prije same korone nije postojale takve neke inicijative. Također smatram da bi možda grad ili neke druge udruge trebali pokrenuti svojevrsne radionice, ne čak za puno mlađi odgoj, gdje bi se djeca kroz nešto što bi izrađivali vlastitim rukama ili kroz neke igre se međusobno družile. Problem je postao taj što ja mislim da, nisam sad 100% upoznat, ali mislim da nedostaje izvanškolskih aktivnosti koje su besplatne. U ovim vremenima roditelj koji ima dvoje djece, koji mora plaćati članarinu za ta oba djeteta u nekom klubu plus opremu, prijevoz za utakmice nije mala stvar. Tako da mislim da bi neke besplatni sadržaj puno više uključili mlade da provode više vremena vani među svojim društvom, među svojim vršnjacima. Ono što mislim da nedostaje na ovom Zagrebu je savjetovalište za mlade. Inače su savjetovališta za mlade u sklopu fakulteta, a pošto nemamo nijedan fakultet u Novom Zagrebu, mislim da je to nešto što bi mladima koristilo u slučaju da trebaju s nekim porazgovarati i podijeliti neke svoje probleme. U našoj lokalnoj zajednici primijetila sam kako nam fali puno prostora za druženje. Na primjer, u ljetnim mjesecima je lako naći mjesto gdje ćemo se viđati vani, na igralištu ili slično, ali sad u zimskim mjesecima teže je naći prostor gdje ćemo se svi skupa okupiti. Stoga se najčešće sve manje i manje družimo i viđamo, zato što nemamo sredstava viđati se po kafićima i to najčešće nije ni ugodno. Mislim da našem kvartu fali više sprava za vježbanje na igralištima i parkovima. Mislim da je itekako manjak edukacija koje bi mogle pomoći mladima i osvijestiti njihove probleme kako se lakše nositi s njima. Jer danas dosta mladih još uvijek se traži i radi tog manjka znanja u kojem bi trebali ili ne znam, posložiti svoje prioritete u toj dobi ili znati kako se društvu družiti, nekako na kraju zapnu sa nekakvom ili tjeskobom ili depresijom i uvijek dođe samo 100 problema i radi toga upadaju ta loša društva i nekakve ovisnosti i slično.